Kolokvij. Lijep pozdrav svima na početku prvog ovosezonskog kolokvija. S vama je urednica Bruna Papić. A naš današnji gost je zamjenik predsjednika Studentskog zbora Sveučilišta u Dubrovniku, Amar Omer Čahić. Dobar ti dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala Bruna i pozdrav tebi i svim slušateljima, gledateljima Unidu TV-a i Unidu radija. Više nisi samo zamjenik predsjednika, sad si i VD predsjednika tako, Studentskog zbora. Kako ide? Evo, bivši, mogu reći, predsjednik Jakša Čebo imenovao me sada za vršitelja dužnosti predsjednika Studentskog zbora i evo sad u ovom kratkom periodu dok ne budu novi izbori vršit ću tu dužnost. Koliko je to teško? Jesi li već iskusio sve te radnje zapravo koje je bivši predsjednik morao prolaziti? Pa moram priznati da je ovo jedno lijepo i dobro iskustvo, a ima posla. Moram priznati da ima dosta posla i suočavamo se s time. Spomenuo si već nove izbore. Kad će oni se provesti i koliko novih članova skupštine se traži? Tako je, evo, ja sam prije nekih 10-ak dana već poslao zamolbu za natječaj da budu novi izbori, da se naprave znači izborno povjerenstvo i sve i članovi. Znači, u studentskom zboru za sad je iz studentske skupštine otišlo 12 članova, znači čak u nekim odjelima i po 3 člana, 2 preddiplomskog i jedan diplomskog, tako je. Pa ćemo vidjeti, evo, pozivam sve koji imaju volje, ideje i žele raditi i neke imati nove inovacije koje žele predložiti da se prijave i da lijepo surađujemo. Koliko je teško zapravo nagovoriti studente da se prijave na te izbore? Znamo da je prošle godine bilo zapravo veliko mučenje što se toga tiče. Veliko mučenje, baš. Pa evo, mi pokušavamo promovirati studentski zbor da potičemo nove mlade nade i mlade studente koji imaju ideje da se priključe i da malo poboljšamo studentski status u gradu Dubrovniku. Pokušat ćemo pa ćemo vidjeti. Planiraš li se ti onda kandidirati stvarno za predsjednika ili? Evo vidjet ću koliko moje privatne obveze to dopuštaju, ali sve u svoje vrijeme. Prvo da prođu izbori kako treba i da se izaberu novi članovi, pa ćemo sve step by step, što se kaže. Koliko je studentski zbor radio na tom studentskom statusu u gradu Dubrovniku protekle akademske godine, na što ste posebno ponosni i što bi izdvojili kao najbitnije što ste napravili? Dosta, evo, mogu reći ovih 6 mjeseci od kad je moj prethodnik Jakša Čebo bio predsjednik, a njegov zamjenik, dosta se radilo na promociji studentskog zbora i vraćanje njegove važnosti među studentima i promoviranja među studentima. Evo, kao što bih rekao, prvo što smo napravili je bio taj infodan u veljači gdje smo napravili jednu javnu tribinu za sve studente, svi su studenti bili pozvani da kažu svoje probleme, da vidimo koliko mi možemo pomoći u tome i da im obrazložimo što je moguće i što nije moguće provesti. Mogu navesti putovanje što smo išli u Prag, evo i ti si bila, studentske adrianske igre koji je organizator bio Blaž Bulum, jedan lijep projekat moram priznati, putovanje koji je i ove godine bio puno posjećeniji nego prošle. Puno posjećeniji, tako je bilo, ja mislim čak nekih 300-tinjak ljudi toga dana. Što još mogu reći, organizirali se razne konferencije gdje se studentima sa svih područja govorilo o nekim strukama koje njih interesiraju. Bio je team building na Tari, evo bio je sad zadnji ovaj projekt je bio humanitarni što je studentski zbor donirao za tenis centar humanitarnog karaktera. Što više da rećem, ima još dosta stvari, ali svake akademske godine studentski zbor Sveučilišta u Dubrovniku ima određenu cifru novca u svom proračunu. Od čega je zapravo on sastavljen i na što se sve to troši točno? Pa evo, nama najveći dio ministarstvo dava, što je normalno, a sve ostalo kad pređemo taj limit uzimamo donacije od studentskog centra i od grada Dubrovnika, što nam je od izričite važnosti da bi mogli uopće funkcionirati i pružiti studentima bolje studiranje u gradu Dubrovnika. Sastoji se od nekih edukacijskih programa, od nekih materijalnih troškova koji su potrebne na fakultetu i za sve studente, od financiranja sportskih događanja, od
putovanja. Postane li na kraju godine nekog viška koji se ne potroši? Teško. Sve se svede na nulu. Jedna stavka na koju se također odnose i dodjela sredstava su i studentski projekti koje studenti imaju prilike prijaviti. To je zapravo ono što jednim dijelom najviše zanima studente nakon putovanja i zabava. Su njihovi projekti najčešće nekakve edukacije ili stručna putovanja. Kako se uopće izaberu projekti koji mogu proći taj natječaj? Naravno, projekti se već u prvom mjesecu se objavi natječaj za te projekte. Ti projekti su objavljeni na stranicama studentskog zbora i sveučilišta u Dubrovniku i svi studenti koji, to je najčešće grupica ljudi koja prijavi neki projekt, ne znam, neka edukacija, na primjer u Austriju, u Njemačku, što je bitno za njihovo usavršavanje tijekom njihovog studiranja, prijave svoj troškovnik, prijave svoj planove puta i mi na skupštini studentskog zbora, oni greću određeni iznos koliko to iznosi i mi onda ili ćemo prihvatiti ili nećemo prihvatiti taj iznos, sve zavisi koliki su ti realni troškovi u stvari realni. Jer im bilo je projekata koji baš sa iznosima nisu bili realni. I da nisu dobro napisani uopće. I da nisu napisani, tako je. Ali za sve informacije slobodno se obratite i studentskom zboru i pravobranitelju i sve će, nemojte se brinuti oko toga. Nakon novih izbora, hoće li uskoro izaći natječaj za projekte? Hoće već, nadam se, u prvom mjesecu. Eto, onda svi imate još jedan poziv za prijavu projekata za studentski zbor. Ono što je također jedna važna stavka u životu svakog studenta su realno i studentske zabave, koje smo zapravo prošle godine i nismo imali toliko na rasporedu, nismo imali baš velikih mogućnosti za to. Kako će se to ove godine organizirati? Evo, kao što i sama znaš i ko svi u gradu što znamo, da je sad u tijeku izgradnja studentskog doma i kad se taj studentski dom izgradi, sigurno će on pružiti dosta više sadržaja i za zabavu i za provode za sve studente, a sad smo mi u Dubrovniku ograničeni na malo područje gdje studenti mogu izlaziti. To je najviše po lokalnim kafićima i jedino što mogu reći, jedino gdje organiziramo zabave kulturu, Klub Rebellion. Tamo će se održati i Brucošijada, koju si već spomenuo i na prvom danu na sveučilištu. Sad će brzo ići promocija za to sve i prodaja karata. 17.11. Evo mogu najaviti da će pjevati naša, mogu reći, sugrađanka sa Korčule, Domenika Žugala. Kako ste došli baš do te izvođačice? Pa evo, bilo je dosta tu. Malo smo razgovarali sa studentima, koje su njihove želje i sve i mislili smo da tako jedna mlada osoba bi bila pun pogodak za sve studente. Ja mislim da će tu biti sve mlađe generacije. Još nešto novo otvoreno u zgradi kampusa je stanica 50 Coca-Colin prostor koji je nedavno otvoren i uređen. Studentski zbor je dobio ključeve tog prostora, dobio ga je na raspolaganje, za što će se on koristiti. Tako, evo, ovim putem se želio zahvaliti svima koji su glasovali da sveučilište u Dubrovniku dobije taj veliki projekat koji je istinski od značajnog značaja za sve nas studente. Što da rečem, studentski zbor je dobio to na korištenje i tu će se, evo imamo već u vidu organiziranje raznih projekata, tu nekih kvizova, nekih zabavnih događanja. Radionica i neformalnih druženja. Tako. Spomenuo si sam izgradnju studentskog doma, to je nama veliki zapravo trn u oku. Posebice studentima koji nisu iz Dubrovnika. Izgradnjom njega dobit ćemo i studentsku menzu u okviru studentskog doma, pretpostavljamo svi. Za sad. Koliko sam ja čula od nekih studenata, šuškanja su da trenutna menza u teatra, da hoće li opstati, neće li opstati, dokad će raditi uopće, koja ti saznanja imaš o tome? Evo, iskreno, i ja sam nešto načuo, ali veoma mala, ne bi sad želio govoriti jer nisam 100% upućen u to. Ali za sad koliko znam da ona radi, evo, krpamo se dok ne dođe studentski dom gdje će svi naši problemi biti, nadam se, riješeni. Tako je, predstavnici studentskog zbora bili su i na svečanom početku radova studentskog doma. Kako je to prošlo? Ja nisam osobno bio jer sam imao privatnih razloga, ali bio je moj kolega Jakša Čebo i
evo najbolje da njega pitate. Onda čekamo njega da se vrati se razmisli. Prema njegovim govorima da je to bilo jako lijepo i da je sve prošlo po planu i programu kako je zamišljeno. Više od 500 kreveta činit će studentski dom i to će svim studentima naravno olakšati muke, a i zapravo njihov budžet će biti puno drugčije iskorišten i puno veći. Prošle godine su me neki studenti pitali pa zašto studentski zbor ne može, na primjer, od 1.5. do kraja ispitnih rokova, od nekakvih sredstava koji su im ostali u proračunu zakupiti primjerice jedan hostel i smjestiti studente koji nemaju gdje živjeti u tom periodu. Je li to uopće moguće? Jako teško jer nama Ministarstvo znanosti i obrazovanja dava tu svotu novca da mi ulažemo u neke edukacije i da potičemo studente za što bolji studentski život u gradu, ali to je već na razini grada i mi tu ne možemo ništa. Da mi sad zakupimo to, a to je poprilična svota novca, ne bi mogli zbrinuti sve studente tu. Znači, prvo s te strane onda čuli ste, tu studentski zbor ne može ništa previše napraviti. Teško, evo sad će studentski dom, izborili smo pa će svi studenti moći stati tu koliko ih ima. Tako je, s obzirom da nismo veliko sveučilište brojčano, mislim da bi to... studenta. Tako je. Studentska putovanja će se nastaviti sljedeće godine. Evo, prema ovako razgovorima, sve nadam se u 2. mjesecu, to ćemo destinaciju vidjeti. Znamo ili ne znamo? Ne znamo, još smo u pregovorima gdje bi mogli, to je najbolje sa studentima. Nemojte samo opet neku tipa Prag u 2. mjesecu pa da se svi razbolimo. A dobro, nećemo, bit će bliže, bit će malo sigurno kraća ruta, neće biti ko što smo išli za Prag. Amare, dokad točno još vršiš dužnost predsjednika? Kad će točno biti novi izbori, znamo li to? Ne mogu točno sa sigurnošću reći, ali nadam se da bi već mogli početkom 11. biti izbori i onda sredinom 11. već da se biraju novi članovi i novo predsjedništvo. I onda tako i prva sjednica? Prva sjednica već, nadam se... Koja će isto očito ove godine malo kasniti kao i prošle? Nadam se da neće. Na vrijeme smo poslali natječaj i sve pa ćemo vidjeti. Evo. Samo bih te zamolila da još jednom pozoveš sve naše studente da se prijave na izbore, da to zapravo ide i njima u korist da učine nešto. Svima u korist, mislim. Mi smo svi ovdje studenti i kao što i ti sama znaš, mi ovo svi radimo za dobrobit svi u nas. Nismo mi ovdje, ajmo još u jednu ruku, mi smo volonteri. Nismo plaćeni za ovo što radimo i pokušavamo iz nekih vlastitih iskustava da potaknemo studenti, da poboljšamo studentski život. Tako je, jer svi smo se mi naslušali priča o studentskim zborovima da. I pokušaju dolaženja do nekakvih viših pozicija preko studentskog zbora. Kako je tvoje mišljenje na tu temu o našem studentskom zboru? Iskreno, ja mislim da smo mi svi jedna dobra ekipa, da smo svi na istoj razini. Ja sebe što sam sad vršitelj dužnosti predsjednika, mislim, to meni, kako bi rekao, ne znači samo nešto si se požalio da imaš puno birokracije. Je, tako je, da. Ali ima dosta posla za predsjednika i za predsjedništvo i sve, ali to je lakše kad imate skupinu ljudi koji su voljni raditi, koji imaju neke ciljeve i neke ideje za koje, samo reći, treba boriti i želimo onda da tako i ostane i da ova sljedeća generacija koja dođe sa novim izborima bude minimalno dobra kao i prošla. Amare, hvala ti na ovom razgovoru i želimo ti puno sreće. Hvala lijepo. Mi smo ovime došli do kraja još jednog kolokvija u kojem je gostovao zamjenik predsjednika studentskog zbora sveučilišta u Dubrovniku Amar Omerčahić. S vama je bila urednica Bruna Papić. Lijep pozdrav od cijele Unidu ekipe.